Dragi posjetitelji, dobar vam dan i dobrodošli na male Đakovačke vezove u sklopu ovogodišnjih 56. Đakovačkih vezova. Nakon povorke malih folklornih skupina u ulicama našega grada, program se seli ovdje u ovaj predivni Strossmayer u Perivoj. Djeca će nas provesti kroz svoj razigrani i raspjevani folklorni svijet i molim vas da ne štedite dlanove kada budu izvodili svoje programe ovdje na pozornici. A prije nego što krenemo sa plesom i pjesmom onih najmlađih, ja ću zamoliti gradonačelnika grada Đakova, gospodina Marina Mandarića, da nam se obrati i da otvori ovogodišnje male Đakovačke vezove. Hvala Marina. Draga djeco, dragi roditelji, dragi voditelji folklornih društava, dobrodošli i ove godine na male vezove u sklopu 56. Đakovačkih vezova. Vjerujem da nam je svima drago što je opet Strossmayerov trg ispunjen praktički do zadnjeg mjesta, nedjelju prije Đakovačkih vezova. I kao što sam i prethodnih godina znao napominjati, brojnost skupina malih vezova jamac su da će tradicijska kultura živjeti i dalje, da će Đakovački vezovi živjeti i dalje. Roditelji, zahvala vam što djecu i dalje upućujete u folklor, danas u mnoštvu svih drugih pomodarskih aktivnosti, onoga što djecu, što je djeci možda zanimljivije, što ipak ste odlučili se uputiti ih u tradiciju, u kulturu. Mali vezovi su otvoreni. Hvala vam. Hvala gradonačelniku, a ovogodišnje male vezove otvorit će članovi i članice KUD-a Šokadija iz Budrovaca. KUD Šokadija Budrovci postoji i djeluje 1983. godine. Članovi društva su aktivni u dječjoj folklornoj skupini odraslih i tamburaškom sastavu. Društvo je nastupalo na svim važnim smotrama u Hrvatskoj, a u okviru međunarodne suradnje gostovalo je u Austriji, Mađarskoj, Njemačkoj, Vojvodini, Bosni i Hercegovini i Makedoniji. Osim folklora, društvo nastupa i na karnevalskim priredbama, na đakovačkim bušarima, ali i drugim takvim smotrama u Hrvatskoj. KUD Šokadija domaćin je folklorne manifestacije u Budrovci na Nedjelju Bilu i dječje smotre folklora Rubina Zlatne jeseni. Danas će izvesti dječje igre i pjesme Mi smo djeca vesela, Strina Rodo, Igra kolo i Ježić. Voditelj KUD-a je Anita Kretonić. Molim vas veliki pljesak za KUD Šokadija Budrovci.
Bili su ovo najmlađi članovi KUD-a Šokadija iz Budrovaca, pozdravite ih još jednom. Dok traju nastupi ovdje na pozornici, okolo gledališta su smještene radionice, ukupno ima 14 radionica. Prva je Tinker Labs Đakovo, Nistube Tornjeva, naše katedrale i pogled kroz rozetu. Druga je Ljiljana Balekić, radionica keramike, zatim udruga Maštaonica, izgled razglednica grada Đakova, Dječji vrtić Đakovo, Slavonska marama, Šokačke džinđe i tvornica igračaka. Baltazar, dnevna briga i skrb o djeci, dječje vezovske kape. Dječji vrtić Zvončica Punitovci, ples cvijeća na svili, crveno na točkice. Osnovna škola Vladimir Nazor, suvenir od drva, mini knjiga. Srednja škola Izidora Kršnjavog Našice, vezem bojom, bojim srcem. Dječji vrtić Bajka Strizivojna, katedrala Srce Đakova. Dječji vrtić Krijesnica Gorjani, Zlatovez i cvjetni šešir Gorjanske ljelje. Osnovna škola Ivana Gorana Kovačića Đakovo, izrada 3D slikovnica s tradicijskom tematikom i učenička zadruga Srednje strukovne škole Antuna Horvata Đakovo, pune ruke dukata. Pa evo, pozivamo vas da djecu svakako povedete kroz ove radionice, da nauče nešto novo i nešto zanimljivo. A nama na pozornicu dolazi KUD Drenjanci Drenje. Društvo je osnovano 6.1.1979. godine sa željom očuvanja onoga što se u ovom kraju stoljećima stvaralo. Djeluje u nekoliko skupina, među kojima i dječja, koja izvodi isključivo dječje igre, pjesme i plesove. Dječja skupina KUD-a bilježi niz značajnih nastupa u kojih izdvajaju Vinkovačke jeseni, Miholjačko ljeto, Đakovačke vezove te satnica u igri, pjesmi i plesu. Izvješće splet dječjih igara i plesova pod nazivom Ide maca oko tebe, a voditeljica je Kristina Pilaković. Pozdravite KUD Drenjanci Drenje.
Zahvaljujemo na nastupu i članovima KUD-a Drenjanci iz Zrenja, a na pozornicu stiže Slovačko kulturno-umjetničko društvo Braća Banas Josipovac Punitovački. Društvo je osnovano 1967. godine usporedno s utemeljenjem Đakovačkih vezova i kontinuirano djeluje do danas. U posljednjih 28 godina pod okriljem Matice Slovačke Josipovac. U radu društva djeluje nekoliko skupina, mlađa i starija dječja skupina koja je najbrojnija sa 50-ak članova. Odrasla plesna skupina, ženska pjevačka skupina, tamburaška, tradicijska skupina, te likovna grupa Kontrast koja svojim umjetničkim djelima sudjeluje na izložbama u zemlji i inozemstvu i postiže zavidne rezultate. Orijentirani su u njegovanju tradicija koje su razvili u vlastitoj ovdašnjoj sredini, ali i tradicija iz Slovačke, naročito područja Kisuca, odakle Josipovčani vuku svoje podrijetlo. Mlađa skupina izvešće program Šijeme Vrecija. Voditelji dječjih skupina su Zrinka Pajeska i Štefanija Kanisek. Pozdravite Slovačko kulturno-umjetničko društvo, braće Banas Josipovac Punitovački. See?
Nakon malih folkloraša iz Josipovca Punitovačkog dolazi nam KUD Milko Cepelić iz Vuke. Društvo je osnovano 2017. godine, a nosi ime jednog od najvećih svećenika, povjesničara i etnologa na području Đakovštine, koji je rođen i odrastao u Vuki. Cepelić se kao tajnik biskupa Strossmayera posebno zalagao za očuvanje narodnog života i običaja ovih prostora, što je jedan od ciljeva ovog društva. Društvo broji 40-ak članova odrasle i dječje skupine. Do sada je društvo nastupalo na raznim manifestacijama u Osječko-baranjskoj županiji te u susjednim županijama. Organizatori su smotre folklora Blago čuvam, blagom se dičim i dječje smotre folklora Ringe Raja sa Utvaja. Voditeljica društva je Karla Jagodin. KUD Milko Cepelić Vuka. Yeah.
Zahvaljujemo na nastupu i folklorašima iz Vuke, a na pozornicu stiže KUD Branimir 888. iz Muča. Osnovani su 1998. godine s ciljem očuvanja tradicije mučkog kraja, Dalmacije i ostatka Hrvatske. Društvo broji 60 članova raspoređenih u 4 sekcije, dječja folklorna skupina, plesni ansambl, glazbena sekcija i pučki pjevači ojkaši, te izvodi izvorni i koreografirani folklor. Tijekom godina nastupili su diljem Hrvatske, a od važnih smotri ističu Brodsko kolo, Vinkovačke jeseni, Đakovačke vezove i Međunarodnu smotru folklora u Zagrebu. Također su gostovali u inozemstvu, u Grčkoj, Turskoj, Češkoj, Mađarskoj, Njemačkoj, Bugarskoj, Bosni i Hercegovini, Makedoniji i Poljskoj. Svako ljeto u srpnju organiziraju Međunarodnu smotru folklora u Muču za dječje skupine i odrasle. Ove godine će se održati 19. puta po redu. Dječja skupina prvenstveno čuva tradiciju mučkog kraja, igre, plesove i pjevanje ojkavice. Do sada su imali važnije nastupe u Metkoviću, Kutini, Vinkovcima i na županijskoj smotri Splitsko-dalmatinske županije. Izvešće program pod nazivom Čuva novce i goveda svoja, a njihova voditeljica je Jelena Šegović. Pozdravite naše goste iz Muča. Oh.
Nakon nastupa naših gostiju iz Muća na pozornicu dolaze članovi članice KUD-a Ivan Tišov iz Viškovaca. 1993. godine u Viškovcima je osnovano kulturno-umjetničko društvo Ivan Tišov. Djelatnost društva je očuvanje i prezentiranje izvornog folklora. Društvo djeluje u tri sekcije, dječja folklorna sekcija, odrasla folklorna sekcija te tamburaška škola. Kroz društvo je prošlo nekoliko stotina članova, no danas broji tek 30-ak. Izvešće Strina Rodo, Igra kolo, Širi širi, Mi smo djeca vesela i Vaganje. Voditelji društva su Ivana Žajdlik i Tomislav Sajter, voditelj tamburaške škole. Molim vas da pozdravite KUD Ivan Tišov iz Viškovaca. Thank you.
Na redu je KUD Gorjanac iz Gorjana. Društvo je osnovano 1966. godine i bavi se isključivo izvornim folklorom. Kao takvo, nalazi se na UNESCO-voj listi svjetske nematerijalne kulturne baštine čovječanstva. Danas u društvu aktivno djeluje 50 članova u tri sekcije. Voditelji društva su Ivana Žajdlik i Tomislav Sajter. Izvešće program U livadi pod jasenom, Ja i Made jedno tele, Ej majka Maru, Dere, Hopa Cupa i Oj Ivane Ivaniću. Zaplješćite članovima KUD-a Gorjanac iz Gorjana. Thank you.
Nama na pozornicu dolaze gosti iz Gospića, folklorna skupina Degenija. Osnovani su kao jedna od izvannastavnih aktivnosti u osnovnoj školi doktora Jure Turića iz Gospića. Broj 30 članova dječaka i djevojčica u dobi od 8 do 14 godina, odnosno od 2. do 8. razreda, koji njeguju izvorni lički folklor. U proteklih 20 godina djelovanja svojim su nastupima uveličali brojne školske svečanosti, gradske i županijske manifestacije, te sudjelovali na mnogim smotrama Republike Hrvatske. Sudjelovali su na smotri tradicijske baštine učenika osnovnih i srednjih škola Zadarske županije u Novigradu, Poličniku i Benkovcu, dječjoj smotri izvornog folklora Ličko-senjske županije u Otočcu i Gospiću, 17. festivalu dječjeg folklora Hrvatske u Kutini, te 4 puta na dječjim Vinkovačkim jesenima. Voditeljica folklorne skupine je Antonija Rosandić, članica folklornog ansambla dr. Ante Starčević iz Gospića. Voditelj pjevanja i glazbe je Ivan Tomašević. Izvešće ličke, narodne pjesme i plesove. Pozdravite folklornu skupinu Degenija iz Gospića. Yeah.
Bili su ovo gosti iz Gospića, a u nastavku programa vidjet ćemo kuc loga Satnica Đakovačka. Društvo radi punih 26 godina na očuvanju izvornog folklora, nošnje i tradicije svoga kraja. U društvu se posebno njeguje rad s djecom u folklornoj skupini, tamburaškoj skupini i mažoretkinjama. Djeca se mogu pohvaliti brojnim nastupima od kojih izdvajaju Đakovačke vezove, Vinkovačke jeseni, Brodsko kolo, Selce, Vođince, Budrovce itd. Također je društvo prošli vikend organiziralo 14. smotru dječjeg folklora Satnica u igri, pjesmi i plesu. Voditeljice folklora su Latica Svalina i Katarina Valjetić, a voditelj tamburaša Tomica Ivanović. Mala skupina izvešće Ja posija lan, igrokaz, kuc kuc lončići, berem grožđe, a srednja Majka Maru, aj na lijevo i širi kolo. Kuc loga Satnica Đakovačka. Thank you.
Sljedeće društvo koje će nam izići na pozornicu je Ukud Biđani iz Bitskog Sela. Dječja skupina Jagodice djeluje u sklopu Ukuda Biđani, a osnovana je u studenom 2021. godine. Okuplja 20 djece predškolskog i školskog uzrasta. Uče dječje igre, pjesme i plesove svoga zavičaja. Skupina je osnovana s ciljem upoznavanje djece s folklorom i tradicijskim običajima Bitskog Sela i Slavonije. Djeca nastupaju u narodnim nošnjama svojih predaka koji su ih sačuvali i prenosili kroz generacije. U budućnosti planiraju šivati nove dijelove narodne nošnje i plesati u stamburašku pratnju. Društvo djeluje od 1985. godine, prošli su kroz nekoliko kriznih razdoblja, ali su ipak opstali zalaganjem ljubitelja folklora i tradicije. Danas u društvu djeluje ženska pjevačka skupina Biđanke, muška pjevačka skupina Biđani i dječja skupina Jagodice. Izvešće program Mi smo djeca vesela, a voditeljica je Slavica Pukšić. Pozdravite Ukud Biđani iz Bitskog Sela. Thank you.
slamu čeprkali, prašići su, prašići su slamu čeprkali, apilići, apilići krmaču si sali, apilići, apilići krmaču si sali. Šepa bježi da ga ne uvati, šepa bježi da ga ne uvati. Agu sluša ko kuca na vrati, agu sluša ko kuca na vrati. Štovanom publiku, dobar vam dan, molim vas još jedan veliki pozdrav za Biđane mlade. Nemojte štediti dlanove, to smo se već dogovarali i dogovaramo se za ove mlade snage, toliko su puno radili i vježbali da vrijedi malo i ugrijati dlanove. Nakon Biđana na sceni će nam se pridružiti mladi članovi KUD-a Sveti Juraj iz Zagorja Ogulinskog. Molim vas, pozdravite i njih. Ovo društvo osnovano je 1992. godine i ove godine slave 30 godina od osnutka. Ono što ćete vidjeti jeste dječja sekcija koja inače okuplja djecu u periodu, odnosno u razdoblju, da tako kažemo, od 9 do 15 godina. Do sada su nastupali na festivalu u Kutini, na Vinkovačkim jesenima, bili su već sudionici Đakovačkih vezova, na smotri folklora u Karlovcu itd. itd. Ono što će nam jest koreografija Oj djevojko dušo moja, koja se sastoji od kola Crne oči i Staro kolo, Misečina, Oj djevojko dušo moja. Voditelji društva su, dakle, voditeljica dječje sekcije je Vani Prancetić, a predsjednik Zdravko Bertović. Pozdravite još jednom KUD Sveti Juraj Zagorje Ogulinsko.
Bili su ovo mladi članovi KUD-a Sveti Juraj iz Zagorja Ogulinskog. Veliki pozdrav još jednom i njima na odlasku. Ali nastavite pljeskati za one koji dolaze, a to je folklorni ansambl Lisinski iz Vinkovaca. Folklorni ansambl osnovan je 1951. godine i od tada kontinuirano prenosi ljepotu i bogatstvo hrvatskog folklora diljem Lijepe naše i širom svijeta. U svojoj bogatoj povijesti ansambl je nastupao u preko 50 zemalja na čak 4 kontinenta. Ansambl djeluje u 3 postave, prvoj, srednjoj i dječjoj. Ansambl u svom repertuaru ima više od 15 postava koreografija iz cijele Hrvatske za koje posjeduje odgovarajuće nošnje. Dječja skupina, red Redovani sudionik dječjih vinkovačkih jeseni i drugih festivala u zemlji i inozemstvu, te su garancija očuvanja tradicije. Ono što će nam izvesti jesu igre i plesovi Slavonije. Voditelj je Mihael Kelemen. Pozdravite folklorni ansambl Lisinski iz Vinkovaca. Thank you.
Pa evo ja ću iskoristiti dok ne dođu oni po svoje. Pozdravite mlade članove folklornog ansambla Lisinski iz Vinkovaca. Neka, kad su mladi sudionici, ako se i zaboravi, nije im za zamjeriti, dakle, nešto na sceni. Dakle, bili su ovo mladi članovi folklornog ansambla Lisinski iz Vinkovaca, a sljedeći će nam se na pozornici pridružiti članovi KUD-a Hrvatska čitaonica iz Selaca Đakovačkih. Pozdravite Hrvatsku čitaonicu. Hrvatska čitaonica djeluje sa povremenim prekidima od 69. godine, trenutno u društvu djeluje 50 članova. U KUD-u djeluju dječja skupina, tamburaška skupina, skupina žena koje putem radionica prate rad KUD-a. Skupina dječjeg folklora aktivno djeluje 6 godina. U svome radu rekonstruiraju stare dječje igre i plesove u cilju očuvanja kulturne baštine Selaca Đakovačkih, ali i cijele Đakovštine. U dosadašnjem radu redovito su nastupali na svim važnijim događajima u Đakovštini, počevši od malih đakovačkih vezova pa sve do svih dječjih smotri u okolici Đakova, u Budrovcima, Piškorecima, Kuševcu, Satnici Đakovačkoj, ali i Đakovu. Svojim nastupom su se istakli i izvan Đakovštine. U svom višegodišnjem dakle radu nastupali su na Vinkovačkim jesenima, Dubrovniku, Kutini, Čepinu, Maloj Subotici, Antunovcu i drugim mjestima. Inače, društvo je organizator dječje smotre folklora u Selci za Brašančevo. Izvešće na program Care, care, koliko je sati, Širi kolo, Gdje si bila curice, Usred vrta, Ja pletem vinac, Igra kolo u 22 i Sirotica. Voditeljica dječje skupine je gospođa Evica Šerfezi. Pozdravite KUD, Hrvatska čitaonica iz Selaca Đakovačkih.
Nakon mladih Selčana pozdravit ćemo i sljedeće nam goste. Pozdravite Hrvatsko kulturno društvo Manuel iz Feričanaca. Inače, Hrvatsko kulturno društvo Manuel Feričanci ima dugu i bogatu tradiciju. 1925. godine organiziraju se prvi tamburaši na prostoru općine Feričanci. 30. godina javljaju se prvi zapisi u mjesečniku Hrvatska tamburica o djelovanju tamburaškog zbora Križara u Feričancima, a folklorna skupina počinje stalno djelovati 1957. 50. godina društvo djeluje kao kulturno prosvjetno društvo Matija Gubec, 70. kao kud Vladimir Nazor, a od 5. rujna 96. godine u spomen na dugogodišnjeg aktivnog člana nosi ime Manuela Grgurića, koji je kao hrvatski dragovoljac poginuo u Vukovaru. Koreografiju je pripremila i uvježbala Marina Šprem Jurišić, voditelj tamburaške sekcije je David Štepančić, a ono što će nam izvijesti jesu dječje pjesme i plesovi Slavonije. Pozdravite Hrvatsko kulturno društvo Manuel iz Feričanaca. Thank you.
Veseli raspjevani mladi članovi Hrvatskog kulturnog društva Manuel iz Feričanaca, njih pozdravite na odlasku. Pa plješite, zaplješite, nemojte se stiriti. Nastavite pljeskati za sljedeće sudionike, to su članovi KUD-a Ledina iz Gašinaca. Ovo društvo osnovano je 97. godine, u svojem radu njeguju tradicijske običaje Đakovštine. 80-ak aktivnih članova koji djeluju u društvu podijeljeno je u 4 skupine, mala, srednja i odrasla folklorna skupina te pjevačka skupina. Nastupali su na brojnim smotrama diljem Lijepe naše inozemstva, a dječje skupine mogu se između ostaloga pohvaliti nastupima na Vinkovačkim jesenima i Brodskom kolu. Izvješće splet dječjih igara i plesova iz Đakovštine. Voditeljica društva je Marina Soldat. Pozdravite KUD Ledina iz Gašinaca. Follow.
li su ovo mladi članovi Kuda, Ledina i Zgašinaca? Ono što trebamo napomenuti, kolegica Marina na samom početku je istaknula, jest da se danas ovdje u Strossmayerovom parku zajedno, odnosno paralelno sa održavanjem ovih malih vezova, dakle ovdje na pozornici, ovim programom na pozornici u sklopu malih vezova održavaju i brojne radionice, ukupno njih 14. Održava se Tinker Labs, dakle iz Đakova održava radionicu Nize stube, tornjeva naše katedrale i pogled kroz rozetu. Zatim Ljiljana Balekić održava radionicu keramike, udruga Maštaonica, izgled razglednica grada Đakova. Dječji vrtić iz Đakova, Slavonska marama, šokačke džinđe, tvornica igračaka. Baltazar, dnevna briga i skrb o djeci, oni pak održavaju radionice dječje vezovske kape. Dječja, dakle, skupina Zvončica iz Punitovaca održava radionice Ples, cvijeće na svili i crveno na točkice. Osnovna škola Vladimira Nazora radionicu Suvenir od drva, mini knjiga. Srednja škola Izidora Kršnjevoga iz Našica, vezem bojom, bojim srcem. Deve Bajka iz Trizivojne, dakle dječji vrtić Bajka iz Trizivojne održava radionicu Katedrala srce Đakova. Dječji vrtić Krijesnica iz Gorjana Zlatovez i cvjetni šešir Gorjanske ljelje. Osnovna škola Ivana Gorana Kovačića iz Đakova izradu 3D slikovnica s tradicijskom tematikom, dok učenička zadruga srednje strukovne škole Antuna Horvata iz Đakova održava radionicu Pune ruke dukata. Pa evo, stignete još uvijek posjetiti neku od ovih radionica između ovih programa koji se održavaju na pozornici. A ja vas molim da pozdravite i sljedeću skupinu. Pozdravite mlade članove Kuda, Ivan Goran Kovačić iz Ivankova. Kud Ivan Goran Kovačić djeluje kontinuirano od 63. godine s ciljem čuvanja i njegovanja tradicijske kulture i običaja. Teško je pobrojati sve smotre, priredbe, festivali i manifestacije na kojima je Kud sudjelovao u Hrvatskoj i inozemstvu. Organizator je brojnih priredbi, radionica, izložbi, poklada, a od 99. godine organizator i manifestacije Sve se čaje okupiše, kojoj je cilj očuvanje slavonskih svatovskih običaja, posebice lika čaje, čave, čauša, kapetana, kako god ga nazivali u kojem dijelu Slavonije. Osim folklorne skupine, tamburaške, pjevačke u Kudu djeluju i ivankovački štokačići, djeca koja njeguju i čuvaju šokački govor recitiranjem i dramskim izričajem. Oni će nam danas izvesti program Ajmo se igrat svatova. Voditelj dječje skupine je Krešimir Mataković. Stoga vas ja molim još jednom pozdravite Kud Ivan Goran Kovačić iz Ivankova. Čaja, pa mogao bi bomba biti.
Ćao i svečanik posljednji iz pozornice. Pozdravite još jedno mlade članove KUD-a, Ivan Goran Kovačić iz Ivankova, oni su nam dočarali, dakle, kako to izgledaju svatovi u Ivankovu. Pozdravite nam i sljedeću skupinu, mlade članove KUD-a, Zora iz Piškorevaca. Bogatstvo folklorne tradicije, pjesme, plesa i mnoštvo različitih nošnji pretočeno je u KUD Zora iz Piškorevaca, čija bogata povijest seže još u 1927. godinu kada društvo započinje s radom kao pjevačka skupina, a s vremenom su stvoreni uvjeti za rad plesne i tamburaške sekcije. Zora veliku pozornost pridaje najmlađim uzrastima koji će vremenom kroz rad nastaviti tradiciju i opstojnost već postignutih tekovina društva. Osim raznih gostovanja, Zora je domaćin dvije kulturno-folklorne manifestacije, i to Piškorevački sokaci, smotre folklora za odrasle folklorne skupine koje se održava krajem mjeseca kolovoza, i dječje smotre Sveta Lucija koje se održava uoči blagdana Svete Lucije. Održat će nam, odnosno izvešće nam program Trči miš po police, dječje igre, brojalice i plesove, voditeljica dječje skupine Ana Marija Savić. Pozdravite KUD Zora iz Piškorevaca. Pjevaš u cijelom sokaku.
se nosi piku na guzicu. Miš prne ti pa kuće, sve se noge zapališ. Stari više jednu blaku da zakrpam grikao. Ja broj 1, 2, 3, 4, 5. Ko se nije skrio, magarac je bio. Ja krećem. I dok su oni igrali skrivača, ostali pobjegli iz pozornice, molim vas pozdravite još jednom Kudzora iz Piškorevaca. Sljedeći nam će se na pozornici pridružiti mladi članovi Kuda Šokadija iz Strizivanje. Pozdravite Šokadiju iz Strizivanje. Inače, Kud Šokadija Strizivojna registriran je 1974. godine i od tada uz manje prekide djeluje i dječja folklorna skupina. Godišnje bilježe desetak nastupa, djeca oblače nošnje svojih mama i baka iz vlastitih škrinja i ormara. Društvo se može pohvaliti osvojenim prvim mjestom na smotri dječjeg folklora u Ivanićgradu. Voditelj je Mirko Damjanović, a izvešće nam program pod nazivom Savo Vodo. Pozdravite Kud Šokadija Kadija i Strizivojne. Bye.
Predposljednja riječ je skupina koja je nastupala. Bili su mladi članovi Kuda, Šokadija i Strizivojna. Njih pozdravite na odlasku. Nastavite pljeskati i posljednjoj današnjoj skupini, a to su mladi članovi kulturno-umjetničkog društva Tena iz Đakova. Inače, KUD Tena osnovan je 21. svibnja 1985. godine. U ovih proteklih 37 godina svojega rada zabilježila je značajne uspjehe svojim koreografijama i nošnjama u domovini, ali i diljem svijeta. Tena broji oko 180 aktivnih članova, podijeljenih u nekoliko sekcija, a među dječjim su ansambli Zvončići, Čelice, Dukati i Tamburaška škola. Dječji folklorni ansambli nastupaju na manifestacijama u Slavoniji i Baranji, pa i na dječjim festivalima na području cijele Hrvatske. Najmlađi ansambl Zvončići i Pčelice nastupaju s pjesmama i plesom, prilagođeni tom uzrastu i tradicionalnim dječjim igrama. Dukati su starija dječja skupina koji nastupaju s pjesmom i plesom Slavonije i Baranje, ali i ostalim koreografijama koje inače Tena izvodi. Nastupe mlađih ansambala inače prati Tamburaška škola. Nama će nam se najprije pokazati mlađi članovi, dakle članovi folklornih ansambala Zvončići i Pčelice, koji će izvesti Oj ptičice, lastavčice i Mačke i miša, a zatim će nam Dukati izvesti Splet slavonskih kola, Ajd za milim, ajd za dragim. Voditelji ovih dječjih skupina su Ane Marija Jurišić, Stjepan Juriša i Luka Juriša. Pozdravite KUD Tena iz Đakova. Ova
Sa mladim članovima KUD-Atena iz Đakova došli smo i do kraja današnjih malih dječjih, dakle, đakovačkih vezova. U današnjim đakovačkim, malim đakovačkim vezovima nastupilo je 20 skupina, plus dvije skupine mažoretkinja. Dakle, u samoj povrci nastupile su još i mažoretkinje KUD-a Sklad, kao i mažoretkinje Sloga, KUD-a Sloga iz Satnice Đakovačke. Organizatori ovih malih vezova su Folklorni odbor i grad Đakovo. Dragi naši gosti, pratite i dalje sve programe đakovačkih vezova, a do nekih novih programa lijepi vam pozdrav i ugodan vam ostatak dana.